jedan stvarno prijateljski, lijepi osjećaj sa svim kolegama koji su me razdragali, moram to kazati, sa lijepim komentarima, lijepim željama i jednom zahvalom na izvanrednoj suradnji, tako da je za mene to osobno bio jedan emotivan moment. Jedna stvar me tješi. Znam da srcem živi Zadar, kao što sam ja Šime Gorića i živi. Šime, sretno. On je vrlo odvažno i hrabro odlučio sa ministarske pozicije kao predsjednik gradskog odbora HDZ-a u Zadru ići na izbore. U grad koji mu je sve dao. Ali isto tako sam i siguran da će biti jednako uspješan gradonačelnik Zadra kao što je uspješan ministar. Taj rizik sam preuzeo svjesno, odgovorno, zato što mislim da je Zadar grad koji to zaslužuje, da Zadar zaslužuje pristup koji je bez kalkulacija, da Zadar zaslužuje dakle, da se dam za njega 100%.